Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Donosim vam najnovije informacije. Nazmije Yılmaz ponudila je Halilovoj bivšoj djevojci da glumi lik Seher. Sila je pala u napad ljubomore, ali od toga nema ništa, niti od te vijesti. Pričalo se da će glavnu ulogu glumiti neka indijska glumica, ali je na kraju Nazmije shvatila da Seher nema zamjene. Niti je može ko zamijeniti. U ulozi Seher. Tačno je da je Halilova bivša djevojka dala ponudu da glumi lik Seher. Pričalo se o svakojakim negativnim stvarima. A vi, dragi moji pratioci, ne vjerujte svakakvim pričama koje mnogi kanali objavljuju. Veliki pozdrav!